Nakon 4 odrađene sezone, u ovoj 5. se više ničem ne nadam, iskreno da ti budem. Naučio sam zapravo da ne očekujem ništa, nego da se prepustim zapravo ovoj cijeloj avanturi. I jednostavno u hodu se snalazim s onim šta imam, šta me snađe. Pa ove godine imamo jako puno noviteta u ovoj 8. sezoni. Iskreno, ja sam mislio da više nemamo s čime iznenaditi, ali evo opet je produkcija se potrudila i začarala taj život na vagi, da to uvijek bude nešto magično i neko nadnaravno iskustvo. Natjecatelji su kao i uvijek zanimljivi, raznoliki, različitih vrsta karaktera, imamo različitih crta ličnosti, ljudi iz različitih dijelova naše domovine, sa različitim svojim naravno pričama, traumama, iskustvima, sve ono što će biti bitno za njihovo putovanje koje zovemo život na vagi. A to već sam čuo u par navrata kao nije dobro se ponavljati, postaneš ljudima dosadan, ali moj zadatak nije da budem ni zanimljiv ni dosadan. Moj jedini zadatak je da pomognem ljudima da promijene svoje živote, da ostvare svoj neki cilj, a to je da se riješe te težine koju nose cijeli svoj život i jedino što mogu je biti uvijek iskren i predan onome što radim. Pa dobro, nakon ove naše prve sezone Mirna i ja smo se, ja mi bih rekao, dosta dobro uhodali. Imamo dobru komunikaciju, što je jako važno kad radiš sa nekim na ovakvom projektu, da imate dobar odnos i komunikaciju, da se možete oko svega dogovoriti. Osim što nosim prekrasne uspomene na ljude koje sam sreo na tom putu, koji su zapravo najvažniji čimbenik toga, isto tako nosim prekrasne uspomene sa svih lokaliteta na kojima smo snimali. Tako će biti i ove godine. Moram priznati da sam se oduševio sa Međimurjem. Nisam imao, zaista evo sramota moja, ali nisam imao toliko saznanja o tome koliko je ovaj kraj prekrasan i stvarno evo svakom bih preporučio jedan lijepi vikend odmor u Međimurju, mislim da neće požaliti. Nama od prvog dana snimanja počinju šok terapije. Dakle, imamo ove godine nešto što nismo imali nikad do sada. Ne mogu stvarno sad u ovom trenutku pričati. Mislim da se stvarno isplati pogledati, i ako misliš da se sve vidi u životu na vagi, evo ja obećam da zaista niste, da ove sezone nešto sasvim novo i nešto sasvim drugačije. Mene je iznenadilo. Moram priznati da mi je ta promjena koja se dogodila od samog početka jako dobro došla i jako sam sretan zbog toga, jer su nekako smo drugačije malo ušli u cijeli projekt i velim, to je ipak nešto što treba tek otkriti u emisiji, ali svakako pozivam gledatelje da prate život na vagi, mislim da će ovogodišnje iskustvo i putovanje naših natjecatelja biti jedna nezaboravna avantura i da će biti hrpa i zanimljivih situacija, zanimljivih priča, ali i zanimljivih izazova. Naravno da to nije istina, ne znam kako ste to čuli, ja ne mogu takve tvrdnje potvrditi, neću ih niti opovrgnuti, naravno žene su uvijek ja sam se prvi na svojoj vlastitoj koži uvjerio da su žene uvijek jači spol i da uopće nemamo konkurencije, mi muškarci, niti šanse protiv vas. Pa evo, ja sam se bacio malo istraživanje Međimurja. Kao što sam rekao, stvarno mislim da bi svatko od nas, bar koji smo tu u blizini, ali stvarno iz svih dijelova Hrvatske pozvao bih ljude da dođu na ovo mjesto i ovaj kraj, jer zaista je prekrasan. Ja sam to nekako karakterizirao kao Istra na steroidima u malom. Dakle, doslovce na jednom malom prostoru, puno manjem recimo u odnosu na Istru, vi imate toliko puno sadržaja, toliko prekrasnih divnih lokacija, toliko odličnih restorana u kojima smo jeli. Tako da stvarno istražujemo Međimurje svaki dan, na neki način otkrijemo neku novu mikrolokaciju, nije da sam imao neko drugo očekivanje, ali evo, jednostavno u tom nekom kontaktu sa Međimurcima sam ostao zatečen njihovom i srdačnošću i nekakvim prijateljskim osmijehom, i svi pitaju kako su natjecatelji, nekako pružaju podršku, tako da to mi je stvarno lijepo za vidjeti. Pa da, to je možda malo otegotna okolnost, jer smo zaista u samom srcu Međimurja i u selu, to jest u mjestu koje se zove Sveti Martin na Muri, tako da smo i turističko je mjesto. Tako da ima dosta ljudi koji cirkuliraju tu, sportski tereni su, evo mi se nalazimo na sportskim terenima, tu su konstantno klinci, djeca, turisti, posjetitelji, sportski klubovi, reprezentacije koji dolaze i druže se sa nama i našim natjecateljima, ali dobro, okej, to je jedna nova okolnost, ali za sad se dobro snalazimo. Pa prvi razlog bi naveo to što mislim da je jako važna podrška natjecateljima koji su krenuli na ovu avanturu, i pozivam sve zapravo da svojim pozitivnim kritikama i podrškom motiviraju naše natjecatelje, a možda će se i sami motivirati na nekakvu promjenu. Život na vagi uvijek poziva na promišljanje o tome koliko je zdravi neki balansiran život bitan aspekt naših života. Sedentarni način života nažalost dovodi do niza kroničnih oboljenja i poremećaja prehrane, pa tako mislim da je na neki način život na vagi jedan svojevrsni svjetionik u toj borbi. Drugi razlog su šok terapije s kojima krećemo odmah na početku sezone. Smatram da su jako pozitivne te promjene koje smo donijeli i da će gledatelji dobro reagirati. I treći razlog, a šta ćete raditi na večeru? A ne, mislim da su uvijek prvi, glavni i jedini razlog naši natjecatelji, tako da evo, zbog njih nekako i mi svi ostali zapravo smo blagoslovljeni da sudjelujemo u cijeloj ovoj priči, da možemo barem na mali način doprinijeti njihovoj promjeni.